Pa dobro, mislim, još jednom bi nekako naglasio, znači da koliko ja pratim grad, a pratim ga već dugo vremena, nikada u dvije godine nije izgrađeno ili dograđeno 13 novih škola. A kao što sam rekao, ovo je samo početak. Završavaju se prije svega tri cjelovite obnove kad govorimo još o situaciji nakon potresa. I još jednom ću napomenuti, koliko ja znam, država nije završila niti jednu cjelovitu obnovu nakon potresa. Grad Zagreb je završio 6. Tri su još ostale velike škole, to su Tituš Brzovački koji će biti završen do kraja ove godine. Zatim imamo Gornjogradsku gimnaziju i Prvu ekonomsku koje će biti završene do početka sljedeće školske godine. Radi se o vrlo zahtjevnim objektima. Podsjetit ću za Prvu ekonomsku da imamo apartmana, dva turistička apartmana unutar škole koja su prije bila legalizirana i zbog toga nismo mogli uopće niti pristupiti radovima na očišćivanju. I s druge strane ostaje još škola za klasični balet, znači dvije umjetničke škole. Jedna je znači plesna škola Silvije Hercigonje gdje radimo novi objekt, znači novu školu. Te škola za klasični balet koja na Ilirskom trgu nema adekvatan prostor. Znači ne možemo obnoviti tu zgradu, a da tamo vratimo školu za klasični balet jer taj prostor nije adekvatan za potrebe i standarde takve umjetničke škole, tako da ćemo tu ići isto tako na novi projekt.